Više riječi u ovoj najavi nije potrebno. Oliveru nešto reći u dvije riči, ne bi stalo. Stalno ga hvalim, već mi je do ovdje šta ga hvalim stalno. Lipo mi je, lipo mi je. Ja mislim da je Oliver već zaslužio svog porijena na prvom porijenu prije 25 godina. On je ispjevao glazbenu karijeru puta 10 u odnosu na nas. Anđela, Anđela, znaj kad budeš daleko. Vjerojatno bi se mnogi skladatelji iz Hrvatske složili sa mnom kakvu god pjesmu da napišu, najrađe bi da je pjeva Oliver. Ja mislim da se djeca rađaju sa tim genetikom da čuju tog Olivera. Od bilo kojeg kafića do bilo kojeg broda, do bilo kojeg doma. Vreme i znamenje. Imao sam priliku svirati sa mnogim svjetskim zvijezdama, ali ipak suradnja na koju sam najviše ponosan i koja mi najviše znači je suradnja sa Oliverom. Nije užitak zaista raditi jer on je toliko muzikalan, ali ne obično muzikalan, nego od glave do pete. On nikad nije otkazao koncert. Toliko talentiran čovjek sa znanjem, baš da se to sve skupa spoji i toliko pažnje prema drugima, što mi je prekrasno. Ja ti ruku pružam. Mislim, on je fenomen normalno za cijelu regiju, ali po meni je on fenomen na svjetskom nivou. Jedan na kojeg možemo biti ponosni, kojeg možemo onako mrtvo, hladno poslati bilo gdje u svijetu. I u stvari ne bi ga mogao usporediti sa nekim drugim. Bez tebe. Kao muzikant mi je od uvijek najdražiji, uzeo bi ga u bend odmah. Jedan put je izjavio da ja imam dušu ka Mostor veliku. Pa ja bih rekla, Olivere moj, imaš ti dušu bar 2-3 Mostora, pa i Kozjak i Biokovo. I na kraju, hvala Bogu šta te izmislija. Pismo moja.